Dobrodošli u još jednu epizodu Croopsa. Danas smo ponovno na terenu i to s antiterorističkom jedinicom Lučko, najelitnijom hrvatskom specijalnom policijskom postrojbom. Razlog našeg posjeta je da se bolje upoznamo sa jednim izuzetno važnim spektrom vojnog i taktičkog djelovanja općenito, a to je taktička medicina. Kroz nju će nas provesti jedan od specijalista, pripadnika antiterorističke jedinice Lučko za taktičku medicinu, a na kraju smo pripremili i jednu pokaznu vježbicu da vidite kako to zapravo funkcionira u nekakvoj simulaciji, odnosno realnoj situaciji. U samim početcima nije bila taktička medicina, već prilagođena tradicionalna medicina koja se sukladno godinama i prijetnjama paralelno razvijala kako sa vojnom taktikom. Danas kao takvu poznajemo je kao taktičku ili kao borbenu medicinu. Najveće opasnosti koje jesu je u biti krvarenje, to jest iskrvarenje. Te ozljede nastaju uslijed upotrebe vatrenog oružja, hladnog oružja, eksplozije i slične stvari. Druge u redu bi bile recimo ozljede prsnog koša, kad govorimo o otvorenom pneumotoraksu, tenzijskom pneumotoraksu. Kao zadnja bi išlo kao zatajenje, to jest zatvoreni dišni putevi koji su nastali uslijed nesvijesti ili slične stvari. Napredak u medicini osigurao je alate i znanje koje omogućava spašavanje života čak i najtežim ranjenicima, a od posebne je važnosti upravo uvježbanost i osposobljenost borbenih bolničara ili spašavatelja, te njihova dostupnost u postrojbama. Ovisno o specijalnosti, oni se educiraju i uvježbavaju za nekoliko razina pripremljenosti. Načelno najveći napredak, to jest gdje su postavljene konačne smjernice za taktičku borbenu medicinu, je bilo u vremenu od 1993. do 1996. godine u SAD-u, gdje je na inicijativu zapovjedništva za specijalne mornaričke operacije pokrenuta evaluacija prijašnje upotrebe medicine u sklopu vojske. Uz pomoć specijalista iz specijalnih snaga i civilstva napravljen je koncept koji je konačno uskladio upotrebu taktike malih jedinica i upotrebu taktičke medicine. To jest napravljene su konačne smjernice, protokoli koji su prilagođeni radu u vojsci, u okruženju kojem se radi, pojednostavljeni za upotrebu, a sukladno prijetnjama koje prijete na modernom bojištu. Postavljen je standard koji se zove TC3 ili Tactical Combat Casualty Care, to jest taktičko i borbeno zbrinjavanje žrtava. Borbeni bolničari u skladu s potrebama i zadaćama svoje postrojbe nose veće zalihe specijaliziranog medicinskog materijala, no danas u praktično svim razvijenim zemljama svaki vojnik ili pripadnik taktičkih policijskih postrojbi nosi vlastiti specijalizirani pribor za prvu pomoć koji se zove IFAK i omogućava da se gotovo trenutno počnu zbrinjavati ozljede na terenu. Jedno od ključnih sredstava za bilo kojeg vojnika ili policajca u nekim taktičkim situacijama je IFAK. Evo ovdje imamo primjere koji se koriste u specijalnoj policiji i u AT Lučko. Od čega se zapravo sastoji? Kako se razlikuje od običnog pribora za prvu pomoć? Pa, kad govorimo o IFAK-u, to je u biti američka skraćenica za Individual First Aid Kit ili osobni komplet za prvu pomoć. Načelno sam komplet se sastoji od torbice koje se nosi i opreme koja je unutra za pružanje prve pomoći. Oprema koja se nalazi unutra prilagođena je naravno našim potrebama. Znači načelno zaustavljanje krvarenja, jednostavno otvaranje dišnih putova, sprječavanje nastanka ozljeda, to jest pogoršanja ozljeda prsnog koša, otvoreni pneumotoraks, tenzijski pneumotoraks, nastanak hipotermije i ostale stvari. Naravno, od postrojbe do postrojbe su drugačiji modeli torbica, drugačija oprema proizvođača, ali načelno uvijek je isti sistem opreme poslušan unutra. Dakle, sastoji se od torbice koja se nalazi na modularnom panelu. Ovaj panel omogućava da je cijelo vrijeme pričvršćeno na borbeni pasač ili borbeni balistički prsluk, koji omogućava istodobno odvajanje prsluka po potrebi osobe koja pruža prvu pomoć. Unutar samog džepa nalazi se navedena oprema. Kad govorimo o opremi, prvo i osnovno sredstvo je taktička podveska ili turniket.
Na tržištu postoje različiti modeli, osnovna namjena mu je zaustavljanje krvarenja iz ekstremiteta, ruke i noge. Ono je ujedno i najosnovnije sredstvo svakog vojnika i policajca u zaustavljanju krvarenja iz razloga zato što se može koristiti samostalno ili uz pomoć druge osobe. Vrlo je jednostavno za korištenje i efikasno. Drugo sredstvo koje koristimo je modularni zavoj. Zapravo se radi o regularnom zavoju koji ima svoj tufer, ima elastični zavoj, ima kopču i ima čičke koji onemogućavaju da se taj zavoj raspadne tijekom postavljanja kao klasični zavoj. Zavoj je primarno namijenjen za zaustavljanje krvarenja kao primarno sredstvo ili sekundarno. Kad govorimo o sekundarno, može poslužiti kao potpora podviski. Služi za zaustavljanje krvarenja na kompletnom tijelu, znači ekstremiteti, ruke, prednja strana trupa ili ozljede glave, ali većinom za manje ozljede krvarenja. Sljedeći dio opreme koji koristimo je hemostatička gaza ili quick-lot. U biti to je gaza koja ima u sebi kemijsku supstancu koja u kontaktu sa krvi pojačava, to ubrzava zgrušavanje krvi. Isto također koristi se kao primarno ili sekundarno sredstvo. Primarno kada govorimo o zaustavljanju krvarenja iz nedostupnih zona, teško dostupnih zona, znači podpazušne zone, femoralna zona, vratni dio, ili kao sekundarno kao potpora recimo zavoju, torniket i slične stvari. To što se tiče krvarenja. Što se tiče otvaranja dišnog puta, imamo znači uz tehnike lateralnog položaja i manevra otvaranja čeljusti, koristi se i nazofarigalni tubus. On se koristi u situacijama kada postoji opasnost ili je već nastalo zatvaranje dišnog puta uslijed nesvijesti ili osoba će izgubiti nesvijest uslijed ozljede. Znači najjednostavniji nosni tubus. Sljedeće sredstvo koje imamo je znači samoljepljiva prsna zakrpa, postoje sa ventilom i bez ventila. Zovu je još chest seal, to je po engleski. Koristi se za saniranje ozljeda prsnog koša ili zadnje zone ukoliko se radi o strijelnim ranama, ako imamo znači otvorene rane koje mogu preći u otvoreni pneumotoraks ili tenzijski pneumotoraks. Znači za saniranje i usporavanje tog ozljeda. Sljedeći dio opreme koji se nalazi je astrofolija, načelno služi za utopljavanje osobe da ne bi došlo do hipotermije uslijed gubitka krvi, a i da se zaštiti od vanjskih utjecaja otvorene rane i slične stvari. Također u kompletu se nalaze rukavice za jednokratnu upotrebu. Osim što pružamo pomoć kolegama, možemo pružati pomoć i civilima. Znači, moramo biti zaštićeni. I dalje dio opreme koji se nalazi je najobičnije škarice koje služe za rezanje odjeće, da se može lakše pristupiti ozljedi, da se može skinuti sva ova čvrsta oprema sa nas i to je tačno to. I ipak se uvijek koristi od osobe koja je ranjena, dakle ne koristite svoj IFAK na nekom drugom. Tako je, zato se zove osobni komplet za prvu pomoć. Uvijek se koristi komplet od prve pomoći od kolege koji je ranjen. Premda bi teško osvojio Oskara kao ranjenik, u vježbi koju smo izveli neposredno ćete vidjeti složenost inicijalnih postupaka zbrinjavanja ranjenika pod vatrom, jer ne samo da se treba boriti za život ranjenika, već zbog neprijateljskog djelovanja u svakom trenutku prijeti opasnost da se broj žrtava poveća. Imali smo kontakt, imamo jednu ranjenu osobu, nalazimo se na sigurnoj poziciji, čitam ti lokaciju. Krećemo sa evakuacijom.
I evo ovako bi otprilike izgledalo da se u stvarnoj taktičkoj situaciji dogodi ranjavanje. Što bi se tu još moglo dogoditi? Na koji način dakle, se još ovi postupci proširuju u stvarnosti? U ovakvoj situaciji načelno još ima dio koji se zove taktička evakuacija koju organizira vođa tima. Znači to je jedan drugi dio koji treba pokazati, koji slijedi nakon što je osoba pripremljena za evakuaciju i spremna. Drugi dio je još neke dodatne mjere ako se ima dovoljno vremena, znači više od 5, 10 ili 15 minuta, znači otvara se venski put, vrši se dekompresija sa dekompresijskom iglom, no to su mjere koje vrši napredni medik i to je već tema za neku drugu reportažu. Uglavnom danas smo pokrili u ovoj simulaciji pružanje pomoći pod vatrom, care under fire, nakon čega smo u drugom fazi izvukli ranjenu osobu u sigurno područje i radili tactical field care, to jest u sigurnom području, znači završnu trijažu prije evakuacije. Jan, drago mi što si preživio i nadam se da ti ovo neće trebati. I ja isto. Puno hvala. A hvala i vama što ste odgledali do kraja. Lajkajte video, dijelite i komentirajte, pretplatite se na kanal i ako ste u mogućnosti možete me poduprijeti putem Patreona, za što sam link stavio također u opis videa. Mi se vidimo u idućoj epizodi Cro Opsa.